Još jedan pozdrav poštovani slušatelji kroz tematski dio svima vama koji ste uz spomenute frekvencije Kupreškoga radija. Ne samo za Hrvate u Bosni i Hercegovini, nego za Hrvatsku državu i Hrvate općenito. Od posebne važnosti su izbori koji nam dolaze pod kraj 2009. ili početkom 2010. Riječ je o izborima za poziciju hrvatskog predsjednika. Naime, mandat predsjednika Stjepana Mesića ističe, riječ je o dva mandata koja je osvojio zaredom. A čuli ste što je u svom govoru za naš radio kazao i profesor Zdravko Tomac, dakle politička situacija u Republici Hrvatskoj se usložnjava iz dana u dan. Kada smo govorili o mogućim razlozima ostavke premijera Vlade Republike Hrvatske doktora Ive Sanadera. Pa zanimljiva razmišljanja ste mogli čuti od profesora Tomca, ali bit će zanimljivo i na političkoj sceni kada je u pitanju utrka za predsjednika. Već su veliki igrači objavili svoje sudionike predsjedničke utrke, pa su tako Ivu Josipovića kandidirali iz SDP-a, a čuli ste tijekom jučerašnjeg dana konačno i potvrđeno kandidat HDZ-a Republike Hrvatske će biti doktor Andrija Hebrang. Jesu li to samo likovi koji će biti u krupnom planu kada je u pitanju utrka za predsjednika ili ne? Zasigurno ne. Detuđmanizacija Hrvatske je proces koji su lijeve strukture kroz medije koje su osvojili u proteklih 10 godina spominjali često i govorili o tom procesu. Je li možda vrijeme za ponovnu tuđmanizaciju Hrvatske? Što je to bio dr. Franjo Tuđman i što je on donio hrvatskom narodu? Hrvati u Bosni i Hercegovini najbolje znaju i svi Hrvati koji nose klicu domoljubnog razmišljanja u sebi znaju što je zapravo Republika Hrvatska nakon tolikih godina pokušaja sada i koja je svetost zapravo domovina. Može li profesor Miroslav Tuđman, sin pokojnog hrvatskog predsjednika, i u ovoj utrci promijeniti stvari i upravo dovesti do ponovne tuđmanizacije Hrvatske? Je li nam potrebno još malo ponosa i dostojanstva koje smo imali za vrijeme desetogodišnjeg mandata prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana? Je li teško u ovakvim okolnostima polučiti rezultat i preokrenuti promišljanje hrvatskih građana ili ne? Gdje su najveći problemi? To su sve neka od pitanja koja ćemo postaviti našem gostu. Lijepi pozdrav profesoru Miroslavu Tuđmanu, dobrodošli u program Kupreškoga radija. Dobar dan vama, vašim slušateljima i svim Hrvatima i Hrvaticama koje vas slušaju. Ovdje u Bosni i Hercegovini, ali putem interneta i diljem svijeta. Evo, ja sam samo u ovom uvodu spomenuo neke natuknice oko čega će se lomiti politička koplja narednih mjeseci. Je li za vas kampanja već počela i kakva je ona u svojim počecima kada je u pitanju utrka za Pantovčak za poziciju hrvatskog predsjednika? Gledajte, mene je predložila inicijativu da se kandidiram, dala je jedna grupa, velika grupa hrvatskih javnih kulturnih djelatnika, sudionika Domovinskog rata, generala, gospodarstvenika, tako dalje, još negdje u 9. mjesecu prošle godine. Tako da sam ja dugo vremena bio jedina osoba koja je najavila svoju kandidaturu. S obzirom na ovu sadašnju jednu situaciju koja već samim time nije normalna, svugdje drugdje u svijetu ta utrka za predsjednika počinje barem jedno dvije godine ranije, prilika da se ili potvrdi ili promijeni politika koju jedna zemlja vodi, pogotovo na međunarodnom planu, a kod nas ne samo da su sad, znači tek 6 mjeseci prije samih izbora, da su tek sad se počele velike stranke izjašnjavati ko će biti njihovi kandidati, nego još uvijek se ne zna niti datum tih izbora, što samo pokazuje taj jedan mentalitet i političke prilike u kojima živimo, pa malte ne ispada da je to još za vrijeme, jer kao da je jednostranački sistem, pa se smatra da izbor predsjednika stvar jedne stranke, pa će ona to interno odlučiti. Neki od analitičara kažu, ja ću i ovdje kroz pitanje iznositi neka svoja promišljanja, da je tomu razlog nespremnost predsjednika Mesića, odnosno nepripremljenost političke platforme i kandidata koji bi trebao zastupati i u nastavku opet njegove stavove i politiku koju je on vodio. Je li to možda točno ili ne?
Može biti, ali nije presudno, zato što izbore raspisuje vlada. Na tome vlada mogla je datum najaviti, datum izbora, tako da to stvari se postaju na prava mjesta. Jasna stvar da Mesić sa svojim tezama o fašizmu i antifašizmu, jer pre sebe predstavlja kao jedinog borca, jedinog antifašistu koji se bori znači protiv fašista, pa opet zagovara teze koje je Beograd 89. 90. 91. godine govorio o situaciji kada su bili prvi demokratski izbori, kada je predsjednik Tuđman i HDZ kada su dobili izbore, znači to se sada nam vraća iz Pantovčaka, ne više iz Beograda. Malo je nevjerojatno da mi ne možemo, što se tiče hrvatskog naroda, niti jedne ozbiljnije izbore proći, da se ne vratimo u tu 1941. godinu i u taj drugi svjetski rat. Mene zanima kome treba ta etiketizacija kroz ustaštvo cijelo ovo vrijeme. Mislim da je iz tih ljevičarskih krugova i izišao na svjetlo dana pojam detuđmanizacija Hrvatske. Što vi mislite o tome? Pa, gledajte, mislim da ste tu u pravu iz jednog razloga što su, prvo treba reći ovo, ta teza o fašistima i antifašistima je anakronizam, nešto što je neprihvatljivo ne samo za Hrvatsku, nego je neprihvatljivo za Europu. Jer Europa ne bi mogla ići dalje da se da nije prekinula sa tim drugim svjetskim ratom i da ne išla. I ujedinjenje Europe, ako hoćete u našoj terminologiji, je građeno na pomirbi. S druge strane, Hrvatska pod predsjednikom Tuđmanom išla je na zajedništvu iseljene domovinske Hrvatske, na zajedništvu svih opcija i na tome je stvorena suvremena Hrvatska država. Pokojni predsjednik Tuđman je išao i na pomirenje između ustaša i partizana pod navodnike. On je išao na pomirenje, ali pod ovom tezom da svi koji su za Hrvatsku državu da moraju zajedno raditi na stvaranju Hrvatske, na stvaranju Hrvatske države. A zašto pitanje je bilo zašto mi se stalno vraćamo ovo, odnosno zašto nam se nameće to? Objektivno, vi ste imali jednu situaciju da je u Hrvatskoj, za razliku od Slovenije, gdje su u Sloveniji komunisti bili ti koji su stvarali slovensku državu, u Hrvatskoj ste imali jedan dio pobunjenih Srba koji su oružjem bili protiv toga i jedan dio ljudi, mahom vjerojatno komunista i ovih koji su jugoslavenski opredjeljeni, koji su ili nisu znali ili su se prešutno solidarizirali sa ovim pobunjenim Srbima. Konačno, mi danas zaboravljamo da je današnji SDP se zvao SKH, povlaka SDP, ali kao stranka demokratskih promjena sve do 94. godine. Znači, i oni se tek 94. godine preimenovali u socijaldemokrate. I što se događa? Ti ljudi koji nisu sudjelovali u Hrvatskoj, u stvaranju Hrvatske države, govorim sad o onom pasivnom dijelu koji nije bio aktivan, naprosto je preko 2000. godine, preko Mesića i njegove pozicije želio omalovažiti sve ono što se stvorilo što se stvaralo u tih 10 prvih godina koje su najsjajnije godine u hrvatskoj povijesti suvremenoj, da bi našli svoje mjesto, i tu se mi vraćamo u našu prošlost i u taj jedan komunistički mentalitet koji nije izašao sa Pantovčaka od 2000. godine do danas. E sad me zanima vaše viđenje trenutne situacije u Republici Hrvatskoj. Ispalo je nakon ostavke Ive Sanadera da je on kriv za recesiju koja je pogodila cijeli svijet. Da je on kriv što nije objasnio zašto je otišao i na kraju krajeva da su svi problemi u koje je došla Hrvatska država, a zaboravlja se u medijima činjenica da je cijeli svijet u svojevrsnoj recesiji. Kako vi vidite ovo preslagivanje karata i ovu igru? Gledajte, ja bih prvo rekao da